Ovo je kutija koja piše lomljivo, nalazi se ovo kućište koje će nadograditi izgled vanjskog kućišta od ovoga. Znači, ovo je moje staro kućište koje ne znam ni kako se zove, bolje reći uredsko kućište iz kojem sam dobio, znači ovo s ovim novim kućištem, ova tri ventilatora. Znači, tu je znači novo kućište koje će biti moje novi ovoga, kako bi rekao, znači izgled računala. Ovdje je ovaj jedan zračni filter, ajmo ga nazvat, koji se zalijepi magnetima, koji je ovoga za filtriranje normalno prašine. Ima i ovdje još jedan. Znači, evo vidite, on se fino klikne nazad. Evo ga, tu su normalno paljenje, gašenje, mislim to je uljeno paljenje, gašenje, zato ima ovu ikonicu. I ovdje reset, normalno USB, 3.0 čak ima jedan, dva obična. E, jedino, ne znam za ovaj audio jack, je to mikrofon i slušalice ili samo slušalice. Točno ovoga, nisam siguran, morao bi se raspitati malo po internetu. Gonom, nadograću ovo sve pomalo ružni izgled kućišta na nešto ljepše. I ako je po mogućnosti ovaj ventilator tamo što svijetli, vidite da se crveni, njega isto vjerojatno prebaciti u ovoga, ovo novo kućište, jer može. Znači, što se tiče ventilatora, tri idu ovdje. I četvrti, koliko sam skužio, ovdje. I tako da će onaj crveni, ovo su plavi. Znači, a crveni jedan ću tu staviti, mislim, gdje zapravo bude se mogao staviti, ne. Tako da, eto, vidimo se, čao.